Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, srdačno vas svi pozdravljam na početku izlaganja teme vezane za politički sustav struktura mojega izlaganja će bi obuhvatiti na, na, napomenu glavnim problemima hrvatskog političkog sustava s tim da ću posebno izdvojiti izborni sustav predsjednika republike ideološke prijepore i pojavu populizma veliki broj rasprava koje se tiču oko promjena izbornog sustava mislim da se mogu svesti na jedan osnovni pitanje a to je pitanje odnosa reprezentativnosti i stabilnosti Naime, više reprezentativnosti svakako znači veću demokratičnost i veći legitimitet. Međutim, s druge strane, takvi sustavi su uglavnom visoko fragmentirani i zapravo imaju u sebi inherentnu nestabilnost. S druge strane, manje reprezentativnosti potencijalno može svakako značiti demokratski deficit. S druge strane, ipak niska fragmentiranost, i najčešće je riječ o obično dvostranačkim sustavima, ipak je u pravilu sustav koji je, koji je stabilan. Dakle, ako mi sad e, ovu dilemu primjenjujemo na hrvatski politički prostor s obzirom da hrvatski sociokulturni kontekst koji je obilježen razvijenom civilnom kulturom, autoritarnim nasljeđem, i na politički kontekst s obzirom na strukturu socijalnih raspracija pa koje generiraju političke i ideološke, svjetonazorske i druge podjele u hrvatskom društvu, odnosno socioekonomsku strukturu post tranzicijskog hrvatskog društva, onda mislim da je nesumnjivo primjereniji izborni sustav koji omogućuje stabilnost političkoga sustava. Dakle, većinski ili kombinirani sustavi koji neki zagovaraju, svakako to je legitimno. Međutim, htio bih podsjetiti da smo od 1990. do 2000. Te u samo deset godina promijenili skoro sve kombinacije, dakle i sve izborne sustave i pokazalo se kao i neke projekcije, sadašnje situacije da bi bilo koji od takvih izbornih sustava uglavnom zadržao postojeću, što više petrificirao dvostranačku strukturu. U tom smislu postojeći razmjerni sustav svakako je onaj koji je poželjan s tim da onda kako zahtjeva odgovarajuće korekcije. To znači da nejednaka težina biračkog glasa u izbornim jedinicama je problem nejednakosti biračka prava. E, to je potvrdio i Ustavni sud iz 2010. još. E, potreba redefiniranja područja, odnosno veličine izbornih jedinica u cilju postizanja jednake zastupljenosti u odnosu na broj birača u svakoj pojedinoj izbornoj jedinici. Također, e, ono što se također često spominje, a to je povećanje pre broja preferencijskih glasova. Bilo bi poželjno povećati maksimalno do tri, ali i to uz cenzus so od 10% ukupnih glasova liste. Naime, to bi e, doprinjalo većoj reprezentativnosti, svakako manjem utjecaju stranačkih vodstava, e, veći utjecaj birača ali uz zadržavanje stranačkog karaktera liste, bez čega zapravo uz veći broj preferencijalnih glasova taj bi se smisao demokracije izgubio. U tom smislu, ovo bi zapravo, osim već rečenoga, bio poticaj porastu više stranačke demokracije, što je zapravo jedan od najizraženijih problema unutar stranačke demokracije, jer kako očekivati od stranke koja ne može demokratično srazviti razviti unutar sebe da bude u bilo da je na vlasti ili u oporbi da to bude unutar političkog sustava. Dakle, višestruka bi korist bila upravo od ovoga uh, rješenja. Također, regional, uh, uh, regulirati odlučivanje referendumom je nešto što se već pokrenulo i što je dobro i što treba pozdraviti. Naime, je potrebno otkloniti mogućnost narušavanja ljudskih i građanskih prava i sloboda poglavito ravnopravnosti uh, manjina i naposljetku transparentnost financiranja političkih stranaka što je, ja mislim samo po sebi razumljiv i razlog zašto. Druga tema koja je, koju bi ovdje istaknuo je pozicija predsjednika Republike, da li je potreban neposredan ili posredan izbor. Sasvim sigurno da ta disproporcija znači najvećega demokratskog legitimiteta izravnog izbora i ograničenog ustavnih mogućnosti predsjednika je nešto što je već dugo vremena prisutno. Problematičan je odnos znači stvarne političke odnosno ovisnosti predsjednika od njegove stranci, odnosno nužne političke nezavisnosti koje predsjednik mora imati da bi bio zapravo objektivan korektiv vlasti. Rezultati toga su nemogućnost predsjednika da se pozicionira kao relevantan politički činitelj, problem kohabitacije predsjednika i izvršne vlasti, osobito kad je riječ o različitim političkim opcijama i sukobi s izvršnom vlasti u prostoru sukreiranja dijela javnih politika, neovisno u kakvim političkim provinjencijama su i predsjednik, pripadaju predsjednik, odnosno vlast, premijer prije svega. Posljedice toga su neusklađenost u predstavljanju međunarodnoj zajednici, u definiranju ciljeva i izboru strategije djelovanja u vanjskoj politici, obrani i sigurnosti, što su područje gdje se sukreiraju, stjecanje i održavanje političke potpore kritikom izvršne vlasti, što, je, što predsjednika na određeni način dovodi u poziciju da bude prije oportun nego da bude objektivan s obzirom da procjenjuje vlasti u političku koristu da tome trenutku. Dakle, da Sabor i pravosuđe u cijelosti preuzmu i onako inherentnu funkciju nadzora izvršne vlasti, što bi svakako povećalo njihovu političku odgovornost. Svakako, s obzirom je to želja velikog broja hrvatskih građana da se zadrži legitimitet neposrednog izbora, dakle, ali s druge strane reducirati ili to što znači ograničiti ili eventualno ukinuti one ovlasti predsjednika koje se preklapaju sa ovlastima izvršne vlasti. To bi stavilo je naglasak na moralni, stručni i osobni autoritet predsjednika u funkciji korektiva vlasti i činitelja političke stabilnosti, jednako tako onih koji se kandidiraju za funkciju predsjednika, gdje bi zapravo poanta bila upravo na ovome osobnom habitusu kandidata, a ne na ovim stranačkoj pripadnosti zadržati ovlasti koje omogućuju posredovanje predsjednika u situaciji kada treba premostiti krizu vlasti kao što smo imali prije nepune dvije godine kada ih se pokazalo dakle, da je ta funkcija ipak bitna. Konačno zadnji problem kojem bi ovdje poantirao je, su ideološki prijepori i populizam. Ideološke i svjetonazorske razlike su nešto što je normalno, što više i poželjno. One su osnove u svakoj demokraciji političkog pluralizma. Oni postaju problem onda kada je, ta, te razlike postaju zapravo isključivost, osnova za isključivost i diskreditaciju političkih neistomišljenika. Jer naime kada politički suparnik koji se drugim metodama sa drugih svjetonazorskih ideoloških političkih interesnih pozicija bori za opće dobro, on zapravo biva ne bude poštovan nego biva proglašen neprijateljem. A to je onda osnov za dakle izostanak racionalnoga bilo kakvog dijeloga za jačanju netolerancije za podjele za dezintegraciju i nepovjerenja Utjecaj autoritarnog povijesnog nasljeđa je nešto što je bitan razlog ovome fenomenu. Također, ja bih rekao da je to nerazvijena politička, odnosno građanska, demokratska kultura i ja bih rekao to je dio nasljeđa, ali u suvremenim društvenim uvjetima to je i izostanak građanskog, odnosno političkog obrazovanja koji bi ja ovdje posebno poantirao iz razloga zato što je politički nekompetentan građanin, manipulabilan i na njemu se ne može graditi funkcionalna demokracija. Dakle, ideološki sukobi su nerječko bili substitucija iz ostanku izostanku iz izostanku kompetencija ili političke volje za rješavanjem nekih ključnih socioekonomskih problema. Ono što je činjenica da je u proteklih dvije godine, dakle, stabilizacijom vlasti dogadila osjeka ovih ideoloških prijepora. Međutim, ono što je problem da su ojačali ovi populistički, dakle, prijepori koji su na određeni način substituirali ove ideološke. Naime, Populizam je zapravo vrlo često se može definirati kao ili prepoznati kao pozivanje na narod koji je homogen. Narod je sve samo ne homogen, a s druge strane i dakle jedno moraliziranje koje nasuprot tome narodu stavlja uglavnom korumpirane elite. To je jedno moraliziranje koje vrlo često nema izborni legitimitet i jedna manjina koja je glasna nastoji mimo izbornog legitimiteta neke ideje nametnuti zapravo drugima. Dakle, i ono što je posebno opasno u tom populističkom diskursu denunciranje opasnih drugih. To znači svi koji su drukčije i drukčije misle bivaju moralizirani i bivaju znači anatemizirani. To je jedan ekskluzivizam koji nije primjeren demokraciji, antiliberalizam, što je možda najveći problem naših populističkih pokreta i stranaka. Nije problem, dakle, njihova provinjencija bila ona lijeva ili desna ideološka svjetonazorska. Problem je to što su antiliberalni i u tom smislu antidemokratski. Hvala vam lijepa na pozornosti.